Pozdrav domovini! Pozdrav! Biti vojnik je čast, ponos. Jasno, taj poziv je težak, ali je plemenit. Ja vam odajem priznanje i čestitku na tom angažmanu, na pomoći narodu nevoljama. To je naša zadaća. To ne je. Da ljudi vide, nema smisla da smo po vojarnama, da imamo neke sposobnosti, a ljudima treba pomoć da to ne činimo. I svaka vam čast, baš sam ponosan kao čovjek kako to radi. I vidjeli ste da je po prvi put Hrvatska vojska prošle godine dobila nagradu Ponos Hrvatske. Jer ljudi su vidjeli. I to je velika stvar. I ono što je ključno, kao što znate, u okviru Hrvatske ratne mornarice mi ove godine ustrojavamo mornaričko desantno pješaštvo. Mi smo pomorska zemlja i mislim da nam ta sposobnost je potrebna. A kraljevski marinci, oni su jedni od najboljih. Both our countries can work together on defence and security, and never has that been more important than now going forward, I believe. Ovo je izvanredna prilika da razmenimo iskustva i da učimo od onih koji su jako dobri, a britanski marinci su zaista dobri, i prilika da usklađujemo ove taktike, tehnike i procedure u okviru NATO saveza da bi tu razinu interoperabilnosti podigli što je moguće više. Mislim da je ovo prvi put da surađujemo sa kraljevskim marincima. Kao što znamo, to je specijalna postrojba Ujedinjene Kraljevine. I meni je drago da smo danas zajedno sa pripadnicima Hrvatske vojske odradili ovu vježbu. Čestitam još jednom na angažmanu i hrvatskim vojnicima i britanskim vojnicima. I kao što znate, prošle godine sam potpisao sporazum u Londonu o unapređenju obrambene suradnje i vidimo da se taj sporazum realizira. Ujedinjena Kraljevina Velike Britanije jedan je od naših ključnih partnera, saveznika u području obrane i sigurnosti. Znate da smo na misiji u Litvi. Evo, prošli tjedan naša firma Šestan Buš je dobila informaciju da smo pobijedili na natječaju za opremanje britanske oružane snage. I ovaj sada aktivnosti na ovoj vježbi, upravo to korištenje naše puške, naše kacige, britanskih vojnika, sigurno da će doprinijeti da ostali zainteresirani za naše proizvode, da vide da su to vrhunski proizvodi.